Ako niste bili prošli put, nemojte se ništa previše bojati. Sad ćemo u najkraćim crtama objasniti o čemu smo pričali. I još ćemo dodatno izanalizirati ovaj dijagram na koji smo potrošili više od pola vremena. Dakle, ovako. Prva stvar, prvi dio predavanja, prvu polovicu predavanja, smo prošli put potrošili, odnosno upotrijebili korisno, da bismo pokazali kako svemir zapravo nije primarno materijalna, nego energetska struktura. To može izgledati trivijalno ili onako akademski, kao nije to sve skupa jako važno. Ja kažem krompir, tu kažeš krumpir, sve to sve jedno, međutim nije. Zato što se materija i energija ravnaju po skroz drugim setu parametara, nazovemo to tako. Već Einstein, tamo negdje početkom 20. stoljeća, pokazao i dokazao svoju formulu E jednako mc kvadrat, koja u prijevodu znači da materija kao takva zapravo uopće ne postoji. Da je materija samo kondenzirana energija. S druge strane, mi u našim životima tipično inzistiramo na materiji. Dakle, kad pitate čovjeka prosječnog šta je obilje, to uvijek završi na više nečeg. Na nekoj kvantiteti, na nekoj količini nečeg, količini para, veličini kuće, veličini auta ili šta god. Možda će se neko odvažiti pa reći sreća, ali onda opet kad pitate dobro šta je točno za tebe sreća, opet na kraju ispadne na više para. Zašto više para? Da bih imao više slobode. Zašto više slobode? Da bih mogao raditi ono što me veseli. A to možeš i odmah. Samo preskočiš na prva tri koraka. Ali na to ćemo doći. Dakle, umjesto da gledamo svijet kao materijalnu strukturu, koja ona definitivno jest, dakle ne kažem, odreknimo se tog pogleda na svijet. Taj pogled ima itekako svoje prednosti, ima svoje vrijednosti, ima svoje kvalitete. I ono, ako se vozite vlakom i prelazite preko željezničkog mosta, svakako želite da je taj željeznički most čvrst, da se to sve skupa ne sruši, to je ok. Ali, iz perspektive sreće, uspjeha, zadovoljstva, obilja, ovaj energetski pristup je daleko, daleko, daleko korisniji. Na kraju krajeva puno više usklađen sa realnošću, odnosno sa stvarnim stanjem stvari. Stvarnim stanjem stvari. Okay. Dalje smo prešli na psihologiju, te smo nacrtali ovu tablicu kroz koju ćemo sad uskoro proći, vrlo, vrlo kratko. To je ljestvica svijesti koju je napravio dr. David Hawkins, koristeći onaj jednostavan test mišićnog odziva s kojim smo se zadnji put igrali. I on približno kaže sljedeće. Počevši od najnižeg stanja svijesti prema najvišem mogućem stanju svijesti, znate, skala ide približno ovako. Znači svoje strane. Dakle, najniže stanje svijesti, odnosno najniža emocija, odnosno najniža vibracija. Dakle, primijetite da smo prestali pričati o materiji. Počinjemo pričati o kvalitetama energije. Amplituda, frekvencija, vibracija, to su sve kvalitete energije. Najniža moguća vibracija koju možeš zauzeti je vibracija srama. Nakon toga ide vibracija krivnje, pa apatije, tuge, straha, želje, bijesa, ponosa. I tu smo povukli crtu, jer ispod ove crte se nalaze negativna stanja, a iznad se nalaze pozitivna. Što u prijevodu znači da dokle god se nalazite ispod ove crte, u samoosnažujućem ste negativnom ciklusu. Znači, ako ste ispod ovoga, imate tendenciju ostati ispod ovoga. Ako ste iznad crte, imate tendenciju rasti iznad crte. Jedna i drugi smjer se hrane sami sa sobom. Svako od nas ima u sebi sve ove frekvencije. To vam je otprilike kao glazba. Znači, kad pitate za neku muziku, za neko glazbeno djelo, koje ono frekvencije sadrži? On sadrži sve frekvencije. On ima baseve, to su niske frekvencije, on ima srednje tonove, on ima malo više tonove, on ima najviše tonove. Svi mi, u principu, držimo sve od ovog ili barem dio od ovog. Samo je pitanje koliko često, koliko dugo i koliko intenzivno. Ideja vam je da u životu imate što je moguće manje basova,
A što je moguće više visokotonaca. Ja znam da to ne je bila neka glazba, da to samo piskuće, ali generalno se pokušavate riješiti ovih donjih i otići na ove gornje. Ajmo sad početi sa ovim donjima. Kaže profesor Hawkins, ima vrlo zanimljivu metaforu, da je ovo sila, a da je ovo moć. E sad, koja je razlika između sile i moći? Sila uvijek stvara protusilu. Znači, kad nekog gurnete, bez obzira kad gurnete zid, zid vam se odupre. Dokle god ste u ovim nižim vibracijama, u vibracijama sile, imate protusilu. Svako od ovih stanja je samo osnažujuće. Što u prijevodu znači, pazite sad, ovo je ključno. Ako si u strahu, na primjer, okolnosti će se posložiti tako da će i dalje hraniti tvoj strah. U kojem god da si stanju, u kojem god da si stanju, okolnosti se slažu, tvoj filter percepcije se slaže tako da ti da za pravo. Ako si, na primjer, u strahu, dominantna emocija koju osjećaš je tjeskoba i svijet izgleda opasno, svijet izgleda pun prepreka, svijet izgleda zastrašujuće. Ako imaš intenzivnu želju, tvoja emocija koja dominira je pohlepa i svijet je razočaravajući. Zato što tvoja želja nikad ne može biti do kraja zadovoljena. Ako si u ponosu, imaš prezir prema drugim ljudima i svijet izgleda zahtjevan. E sad, pogledajmo to ovako. Ispod ove crte od 100, čak ćemo podijeliti, se nalazi prošlost. Samo uđite. Znači, sram, krivnja, apatija i tuga su uvijek vezani za prošlost. Sram te nečeg što si napravio loše. Osjećaš se kriv jer si nešto zeznuo. Ove najdonje vibracije pripadaju prošlosti. Što je apsolutno apsurdno. Jer prošlost ne možete promijeniti. I ako upadnete u ove najniže vibracije, imate ozbiljnih problema. Imate ozbiljnih problema i vrlo se teško iz njih izvući sam svojim, mislim, možeš svojim razumijevanjem kad shvatiš kako vas skala radi, ali ljudi koji su u intenzivnom sramu, krivnji, apatiji i tugi, u principu traže vanjsku pomoć. Vrlo se teško iz toga izvući. Iako, zapravo kad povučeš crtu, kad pogledaš o čemu se radi, osjećaš krivnju ili sram ili tugu nečeg što je već bilo i što ne možeš promijeniti. I samim time je to, jel te, začarani krug iz kojeg se teško izvući. Već kad dođeš do straha, strah je već orijentiran na budućnost. Znači, strah, želja, bijes, ponos, to je već stvar budućnosti i koliko god to zvučalo glupo, jer strah je neugodna emocija, jel te, on ipak nosi u sebi neku količinu energije. Znači, osoba koja je u strahu ima intenzivnu želju izvući se iz straha. Nekako bi se htio riješiti tog straha. Kad si u apatiji, krivnji, sramu, uglavnom ne. Uglavnom ljudi padnu samo u duboke depresije i ne da im se ništa. Znači, ovo je najgora moguća stvar koja vam se može dogoditi. Ovo je opet odraz, ajmo reći, neke budućnosti ili naše projekcije. Ali zapravo stvari postanu pozitivne tek kad dođeš na ovaj nivo, na nivo hrabrosti. Kad tvoj stav prema životu postane može se. Ok, nije lako možda, ali može se. I kad svijet postane ostvariv. Nakon toga ide neutralnost. Neutralnost znači nije smak svijeta ako ja nisam u pravu. Ok, postoji i druga mišljenja. Ja se mogu složiti, možda se ne slažem, ali nema veze. Tako je kako je, ja ću se držati sebe i neću se nikom drugom petljati. Ono, živi i pusti drugi da žive. Ok. Prihvaćanje je pozitivniji oblik neutralnosti. Znači, prihvaćaš okolnosti takve kakve jesu i zapravo se pitaš, ok, šta se tu može napraviti. To je puno više od neutralnosti koja kaže, a je, ok, šta je tu, to se mene ne tiče. Već kod prihvaćanja, to te se itekako tiče i rado bi nekako doprinio. Tako da je to još,
I time dominira, pa nazovimo, emocija, ali zapravo proces oprosta. Mi ćemo puno pričati o definicijama, vjerojatno sljedeći put manje danas, ali evo učemo dati. Dakle, šta je oprost? Oprost je kad počneš, odnosno kad prestaneš kriviti druge. Oprost je kad prihvatiš odgovornost za svoju vlastitu situaciju. Jer, ako je svako od ovih stanja samoosnažujuće, ako u kojem god da se stanju nađeš okolnosti ti se poslože tako da ti daju za pravo, onda oprostom priznaješ sam sebi prvo, a tek onda svima drugima, da je tvoja vizija svijeta odraz tvoje vlastite vibracije. Dakle, to je ključna misao, ključna ideja koju nam je pokojni dr. Hawkins ostavio, a to je vaša percepcija svijeta, vaš dojam kakav svijet jest, nema nikakve veze sa okolnostima. Ima samo veze sa vašim unutrašnjim stanjem, odnosno sa vibracijom koju vi imate, odnosno sa vašim pogledom na svijet. I to je dobra vijest, jer s time se može upravljati. Dakle, to uništava onu ključnu, početnu, premisu koju većina ljudi ima, a to je ja ću biti sretan kad nešto postignem, kad se nešto dogodi, kad se nešto tralalalala. Upravo je suprotno. Ti ćeš biti sretan kad ti odlučiš biti sretan. I onda će se okolnosti posložiti na način da će ti dati za pravo. I danas ćemo zapravo pričati o mehanizmu kako to radi. Jer na prvi pogled ovo izgleda kao zabadanje glave u pijesak. Znači, teorija ti kaže samo ti gledaj pozitivno, zanemari negativno i fokusiraj se na pozitivno. Šta znači? Svi ovi užasi koje vidiš oko sebe u svijetu su takvi kakvi jesu, baš te briga. I to je ovako jedan, kako bi mogli reći, solipsistički pogled na svijet. Znači, ja živim za sebe i za druge uopće me ništa ne interesira. Ne to. Upravo je suprotno. Radiš najbolje što možeš. Postupaš iz vibracije. Radiš. Ne stojiš doma i meditiraš i misliš se kako je svijet savršen i baš te briga. Jer ako je vidiš nešto ružno, to je samo misao, to je samo ideja, to je samo moja projekcija. Dakle, da, ali ako ga želiš promijeniti, što je apsolutno naša moralna dužnost, onda ga mijenjaš tako što postupaš iz odgovarajuće vibracije. Dakle, evo primjer koji smo dali prošli put. Dođete u samoposlugu, na primjer, i ne znam, plaćate nešto sitno, možda par kuna i date novčanicu od 200 kuna i sad tetka na blagajni se razbijesni. Pa šta vi mislite, pa ja nemam sitno, pa svi mi dolaze. Dakle, ona je u frekvenciji bijesa. Ne zbog vas, ne zbog vaših 200 kuna, ona je u frekvenciji bijesa od ranije. To nema nikakve veze s vama. To je njena realnost. Ako joj želite pomoći, jer ova frekvencija nije najljepša na svijetu, njoj svijet izgleda neprijateljski i time što ste joj donijeli 200 kuna, ona nema za promijeniti, samo joj dokazujete da je svijet neprijateljski, jer bi inače ljudi imali sitno, gotovo glupo zvučalo. Ako želite napraviti kvalitetan doprinos, ne prihvaćate tu ljutnju, što je vrlo jednostavno napraviti. Ja? Pa kako se vi derete na mene, pa šta vi mislite, pa vi znate da vi od mene živite, pa dajte mi knjigu žalbe, pa zovite mi šefa. Šta time radite? Hranite njen neprijateljski pogled na svijet i držite je u vibraciji bijesa. Ako je želite zbilja pomoć, barem budite prema tome neutralni. A idealno bi bilo da pokažete malo ljubavi. To je već visoka vibracija, pri čemu ovdje kažem, ovo je ljubav kao stanje, ne ljubav kao činidba. Znači, ne kažem zagrlite i poljubite. To nije ljubav iz romantičnih romana, to je ljubav koja proizlazi iz potpunog razumijevanja za njen problem, iz empatije. Svaćate da joj nije lako i radite najbolje što možete da joj prenesete nešto pozitivno. Koliko posto ljudi koji se nalaze u određenoj vibraciji je sretno? Znači, jednostavno, nađete čovjeka koji je u strahu, znači, kalibrirate ga onim testom, vidite da je on u strahu.
I pitate ga, ok, jesi li ti zadovoljan svojim životom? Da, ne. Vrlo jednostavno, da, ne. E, rezultati su zanimljivi. Dakle, ljudi koji žive u sramu i krivnji, tipa 1% njih je zadovoljno svojim životom. Vrlo, vrlo malo. To malo raste, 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 da bi ljudi koji su u ponosu imali negdje tipa zadovoljstvo 22%. Znači, 22% ljudi koji žive u ponosu su rekli da su zadovoljni svojim životom. Ali onda, skok preko ove granice je već skok na 55%. I onda kasnije ide 60, dalje do 100. Da. Dakle, dizanjem svoje vibracije, odnosno podizanjem svoje razine svijesti, ovo je mapa svijesti, podizanjem svoje razine svijesti, ne samo da percipirate svijet drugačije, znači sami ste zadovoljni, nego puno kvalitetnije u njemu učestvujete. I, sad nemam tu, ali na otprilike ću, i, s obzirom ova skala tu od 20, tako dalje, ona završava na 1000, 1000 je kao nekako prosvjetljenje, nju je dr. Hawkins postavio proizvoljno. Znači on je rekao, ok, ajmo reći da je nešto, ono, jedva živ, ono, u komatoznom stanju, neka je to jedan, i neka je 1000 nešto najviše. Otprilike kao što je nastala skala za našu temperaturu, kako je nastala Celzijusova skala od 0 do 100. Zato što je gospodin Celzijus rekao, ok, neka temperatura ledišta vode bude 0, neka temperatura vrelišta bude 100 i samo je podijelio na, ono, na odjeljke. Tako je i ovdje. Doktor podijelio od 1 do 1000, dobio ove brojke. Ispostavilo se da ovi nivoi, odnosno ove brojke, ne predstavljaju linearnu, nego eksponencijalnu skalu. Što u prijevodu znači da jedna osoba koja se nalazi na razini od recimo 400 ili 500 ili 350, što je jako dobro, je u stanju samim svojim bivanjem podignuti kolektivnu razinu svijesti od približno 70.000 ljudi. Znači 70.000 ljudi on kompenzira i može samim svojim bivanjem podići ukupnu razinu svijesti. I kad uvrstite u formulu malo, riješite eksponencijalnu funkciju, ispadne da kad bi 144.000 ljudi na našoj strani po milijardi imalo razinu svijesti od približno 350-400, ne treba biti više od toga, cijelo čovječanstvo bi otišlo iznad granice od 200, nakon kojeg više nema opasnosti. Nakon kojeg se evolucija kreće sama. I opet, ako mislite da je ovo dovoljno uvrnuto, ja ću vam ispričati jednu biblijsku priču koju znate, ako vam niko nije objasnio na ovaj način. Priča o Adamu i Evi. Dakle, priča ide otprilike ovako. Bili Adam i Eva u rajskom vrtu i Bog im je rekao, radite što god hoćete, samo nemojte jesti sa onog stabla. Što je već čudno samo po sebi, jer ako vam ja sad kažem, mislite na što god hoćete, samo nemojte misliti na žutog slona, na što mislite? Na žutog slona, naravno, što bi drugo mislio. Okay. I onda su oni to tako živjeli, sve je bilo u redu, dok jedan dan zmija nije pozvala Evu i rekla joj ono, kss, jabuke, organske. To se inače stablo zvalo stablo spoznaje ili stablo spoznaje dobra i zla. Okay. I onda je Eva rekla, pa kao ne bi smjela, pa zmija je rekla, pa kao zašto? Kaže Eva, pa kao, Bog je zabranio. Kaže zmija, a zašto je Bog zabranio? Ne znam, zašto? Zato što Bog ne želi konkurenciju. Ko pojede sa ovog stabla dobit će ogromnu moć. Sad Eva je nagovorila Adama, pa je Adam to probao, pa se ništa nije dogodilo, pa je probala i ona, pa se opet ništa nije dogodilo, dok recimo sutra ujutro Bog nije šetao kroz rajski vrt i shvatio je da njih nema. I onda ih je zazvao, ono, juhu, juhu, Adam, Eva, gdje ste, gdje ste? I ovaj je zaključio, ovi su se javili iz grma. Ono, tu smo, pa šta radite tu? Pa, eto, goli smo. A kako znate da ste goli? Te su Adam i Eva izbačeni iz rajskog vrta. Ok, ajmo sad red po red. Dakle, za početak zmija je simbol mudrosti u nebrojenim civilizacijama. Mi je danas doživljavamo kao ne sviđaju nam se puno zmije, pretpostavljam da većina vas nije oduševljena sa zmijama, ali pogledajte Tutankamonovu masku. Šta je na Tutankamonovoj maski? Zmija. Šta je Quetzalcoatl? Šta su, na primjer, zmajevi?
zmaj, Kina opsjednuta zmajevima. Zmaj je krilata zmija. Dakle, motiv zmije opet, možemo otići u Meksiko, na Umaje, među Azteke, pa imate onaj motiv Uroborosa, zmije koja sama sebi jede rep, pa možemo otići u staru Grčku, pa tamo imate onaj štap, jel te, oko kojeg je omotana zmija, to je znak liječnika, imate motiv sa dvije zmije, to je znak apotekara i tako. Znači, zmije se svugdje pojavljuju kao simbol mudrosti. Time što je zmija rekla Adamu i Evi da će oni dobiti ogromnu moć, uopće nije lagala. Sad ću vam objasniti koja je to moć. Samo ona nije upozorila na nuspojave i kako se to i znakove, jel te, nije pitala farmaceuta. Dakle, kad, da, to, kontraindikacije, to, hvala, to mi je falilo. Dakle, kad su pojeli sa stabla spoznaje, spoznali su sami sebe. Spoznali su sami sebe. Dobili su ego, znate, odnosno dobili su božansku moć. A božanska moć se sastoji u tome da možeš razmišljati o sebi u trećem licu jednine. Dakle, mi smo svi u stanju razmišljati o sebi u trećem licu jednine. Kad bih ja sad otišao tamo, dogodilo bi se to, to i to. Imamo sposobnost maštanja. To je ogromna moć. Ogromna moć, ali ima nuspojavu. Zato se to zove stablo spoznaje, odnosno stablo spoznaje dobra i zla. One sekunde kad dobiješ dovoljnu razinu svijesti da možeš osmisliti svoj život, da ga možeš zamisliti i onda provesti u djelo. Dakle, možeš ga zamisliti i onda unapred osjetiti jel te ta ideja veseli ili te ta ideja ne veseli. Hoće to biti dobro ili ne. Kako bi se ti osjećao da su okolnosti drugačije? Pazite, to je ogromna moć. Ogromna moć. Ali dobiješ s time, zapravo lansiraš sam sebe na dno ljestvice svijesti i dobiješ zadatak preuzeti kontrolu nad svojom vlastitom evolucijom. Možeš preuzeti kontrolu nad svojom vlastitom evolucijom svijesti. Jer gdje su Adam i Eva bili kad ih je Bog izbacio iz raja? Lansirani su na dno svijesti. Sram i krivnja. To je to. Dakle, možete reći, ako hoćete, da ih je Bog izbacio iz rajskog vrta, ali ja bih radije rekao da su se izbacili iz rajskog vrta. Jer dok si jedno sam sa sobom, dok si svjestan, dakle, mačka je svjesno biće, pas je svjesno biće, ali veliko je pitanje da li su svjesni sami sebe. Neke životinje jesu. Za delfine znamo 100% da jesu, da su svjesni sami sebe. Slutimo i da su neki majmuni. I još postoje neke životinje koje su tu negdje na putu ili su slutimo da bi mogle biti na toj ljestvici. Mi definitivno jesmo. Mi ne samo da smo svjesni, mi smo svjesni da smo svjesni. Znaš da znaš. Samim time si svjestan da si svjestan da si svjestan. I svjestan si da si svjestan da si i tako možeš u nedogled. I zapravo kad dobiješ, kad pojedeš jabuku sa stabla spoznaje, kad postaneš svjestan da si svjestan, dobiješ tu moć da preuzmeš kontrolu nad svojom vlastitom evolucijom svijesti. Jer zapravo priroda, sam termin evolucija, označava samo jednu stvar, a to je evoluciju svijesti. Sve ostalo je sporedno. Sve je sporedno. Dakle, Darwin kaže, i u velikoj mjeri je u pravu, dakle, neću sad ulaziti u darvinizam i to, ja se načelno s njime slažem. On kaže ovako, preživljava ona vrsta koja je najbolje prilagođena danim okolnostima. Šta bi po meni sada, ako ćemo to gledati, značilo da, na primjer, životinja koja je najbolji lovac, koja najbrže trči, koja ima nekakve fizičke predispozicije koje omogućavaju da kvalitetnije preživi, da će prosperirati. Pa opet nije tako, jer, na primjer, jedan krokodil je na puno nižoj razini svijesti od jednog malog majmunčića. A ovaj je ubojica. Da se susretnu majmunčić i krokodil negdje u prirodi, majmun nema nikakve šanse.
krokodil će ga pojesti u jednom zalogaju. Po čemu je onda krokodil niže biće na ljestvici evolucijskoj od konja, od majmuna, od šta god hoćete? Isključivo po razini svijesti. Sve šta priroda radi razvija svijest. Pogledajte evolucijsku skalu i tu ima naravno uspona i padova, pa su dinosauri izumrli, pa su došlo nešto drugo, pa tralala, pa svašta se tu izdogađalo. I nije nužno da je životinja koja je 3 stepenice dalje u evolucijskom lancu ni jača, ni brža, ni sigurnija, ni stabilnija, šta god hoćete. Samo im je jedno zajedničko, a to je da im raste svijest. I kad dobiješ svijest o samom sebi, dobiješ ogromnu moć i ogromnu odgovornost da možeš, ako hoćeš, preuzest sam odgovornost za podizanje svoje razine svijesti i čak samim svojim bivanjem pomoći svima drugima. Ali ja bih preporučio, ako je ikako moguće, i akcijom. I akcijom, to je onda još mnogo bolje. Kako kaže lijepo Konfucije, kaže: čujem pa zaboravim, vidim pa zapamtim, radim pa razumijem. Tek kad to pretvoriš u činidbu, tek kad svoje misli, svoju razinu svijesti pretočiš u suvislu akciju, zapravo si savladao lekciju. A gdje je problem sa kontraindikacijama i mjerama opreza? Problem je što kad one sekunde, kad kreneš, kad dobiješ spoznaju o samom sebi, imaš osjećaj da si izoliran od svega ostalog. Postoji ja i postoji sve ostalo. Ova vrata nisu ja, ni niko od vas nisam ja, ni priroda nisam ja. I imaš feeling da si izbačen, odvojen od prirode, od svemira, od Boga, kako god to hoćete nazvati. Majka priroda ili Bog, iz moje perspektive sve jedno. Kako god to hoćete zvati. Imaš osjećaj da si odvojen i automatski kreće mentalni sklop koji kaže ja i svi ostali. Dobro i zlo. Ovo je za mene povoljno, ovo je nepovoljno. Oni tamo su mi smetnja. Čim se počneš odvajati i tvoj cilj kao bića je zapravo kao civilizacije, kao životinjske vrste, kako god to hoćete znači, proći cijelu ovu skalu i na kraju doći do, nazovimo ga, prosvjetljenja, koje kaže svi smo mi jedno. Nema nikakve razlike između mene i bilo kog drugog. Drugi ljudi su samo druge perspektive na jednu te istu stvar. A to je kreacija kao takva. I na prvi pogled, šta smo se uopće trudili? To smo imali dok smo bili životinje. Da, ali toga nismo bili svjesni. Znači, to je otprilike kao, znači, ja sad želim zabit ovdje u tablu, želim montirati na zid. A životinja, dakle, uopće ne razumije taj problem. Ali čak i kad bi razumjela taj problem i ja bi joj recimo dao čekić, mala je šansa da bi ona taj čekić pravilno upotrijebila. Nego bi uzela taj čekić pa bi se prvo mlatila sa svojim kolegama pa bi postao glavni majmun u svom društvu. Onda bi shvatio da se tu nešto još može drugo s time raditi. Onda bi se mlacnuo po prstu par puta pa bi još to malo bolje naučio tu lekciju. I onda polako savladaš tu situaciju koja kaže svi drugi su isto što i ti, samo druga perspektiva. I ako vam to još uvijek nije sasvim sjelo, ako to ne osjećate unutar sebe, nemojte se uopće brinuti. Dakle, to ne znači da ste išta propustili. To znači ili da ne živite svoju strast, doćemo na to u puno, puno, puno više detalja, ili da ste prošli ovu crtu, možda još uvijek držite u sebi neke niže frekvencije. Svi mi u sebi držimo niže frekvencije, nemojte se uopće čuditi. Svi mi ponekad pobjesnimo na druge ljude. Zaboravimo da zapravo ono što nas razljučuje nema nikakve veze s njima, nego s nama.
Naša reakcija na okolnosti je bitna. Nije, okolnosti kao takve uopće nisu bitne. Bitna je naša reakcija na njih. I evo, možemo se tu zadržati. Daću vam okosnicu budizma. Dakle, sam temelj budizma zove se Budine četiri plemenite istine. Da je Buda živio pred 20 godina, a ne pred 2700 godina, njegovo bi djelo Četiri plemenite istine završilo na ono, polici sa popularnom psihologijom. To nema nikakve veze ni sa religijom, ni sa filozofijom. Ja ću samo objasniti o čemu se radi. Dakle, za početak, Četiri plemenite istine. Zašto baš četiri? Zato što kad dođeš kod doktora i izneseš mu svoj problem, doktor ti kaže četiri stvari. Znači, dođeš kod doktora i kažeš mu boli me grlo. Prvu stvar kaže ti dijagnozu. Da, vi imate upalu grla. Druga stvar kaže ti koji je uzrok. Uzrok vaše upale grla je bakterija, stafilokok, šta god. Treće, kaže ti ima li lijeka. Kaže, ima lijeka, nemaš problema. I četvrto, kaže ti koji je lijek. Uzmite, uzmite ovaj antibiotik, pijte topli čaj, budite doma. Ok. Buda je dao četiri plemenite istine kao odgovor na pitanje kako se riješiti patnje. Pa kaže ovako, prvo dijagnoza, svi pate, točka, nema više, svi pate. To zvuči jako depresivno, a zapravo nije. Ako patiš, ako imaš patnju u životu, s tobom je sve u redu, svi pate. To je to, sve u redu. Okay. Točka broj dva, uzrok patnje. Uzroka patnje su zapravo dva. Prijanjanje, odbijanje i neznanje, znam da to zvuči kao tri, ali ajmo početi od ovog prvog. Prijanjanje i odbijanje. Zapravo samo drugi naziv za jednu te istu stvar. Prijanjaš kad jako ne želiš izgubiti nešto što već imaš i drago ti je, odbijaš kad nešto nikako ne želiš. Znači, na primjer, možeš reći ja imam dobro zdravlje i jako ga želim zadržati, to je prijanjanje, a možeš reći ja ne želim biti bolestan, to je odbijanje. Isto je, samo su. Ja. Neki moderni učitelji, recimo Eckhart Tolle, su to saželi u jednu riječ, pa onda kažu da je zapravo izvor patnje otpor prema promjeni. Jer to je to. Prijanjanje i odbijanje, otpor prema promjeni. U jednom slučaju se ono snažno odguruješ o ono što nikako ne želiš, znači imaš otpor prema promjeni te vrste, a u drugom slučaju se snažno držiš za ono što već imaš. I sad evo, glupi primjer. Odete 7 dana na godišnji odmor, recimo da ste od nedjelje do nedjelje na moru i super vam je, odlično vrijeme, dobro, kupanjac je odličan, sve je fantastično, društvo je dobro, svi ste zadovoljni. Ono što ljudi tipično rade je da se već u srijedu počnu brinuti zato što su na pola godišnjeg odmora. E sad možete gledati ovako, možete to gledati kao prijanjanje na godišnji odmor, znači ja želim da on šta više potraje, a možete reći da je to odbijanje, i onda reći ja nikako se ne želim vratiti natrag, želim ostati ovdje za ovdje. Jedno i drugo je isto, otpor prema promjeni. Dakle, primijetite sad ovo, znači uzrok patnje je prijanjanje i odbijanje. To nema nikakve veze sa okolnostima. Nikakve veze sa okolnostima. Samo sa vašom reakcijom na njih. Ako želite prestati patiti, patiti u najširem smislu, ne samo patiti u smislu, ne znam, pilici ruku pa te to jako boli. Patnja proizlazi zato što je svijet grozan, zato što bi na poslu trebalo biti bolje, zato što, šta god, se osjećate nesigurno, osjećate se da nećete imati penziju, da šta god je vaš izvor patnje. To nema nikakve veze s okolnostima, one su takve kakve jesu. I ako ih prihvatite, nema patnje. Patite samo ako prijanjate ili odbijate. To je jedna stvar. I druga stvar, znači otpor prema promjeni, prijanjanje i odbijanje, to je pod A. A pod B je neznanje. Zapravo nije neznanje, odnosno je, prevodi se kao neznanje, ali zapravo je ignorancija. Mi danas u hrvatskom, pa i u većini svjetskih jezika, smo izgubili razliku između neznanja i ignorancije, ali recimo u latini, odnosno u Rimskom carstvu, u latinskom, postoji jasna razlika između riječi neznanje i ignorancija. U smislu, neznanje je nešto što ne znaš, ali ne znaš zato što ti te informacije nisu bile dostupne.
Na primjer, ja ne znam koliko ima planeta u našoj galaksiji. Ne znam. I mogu li kako saznat? Ne mogu. Mogu li koga pitat? Mislim, mogu, ali niko ne zna. Znači, na to neznanje ne nosi nikakvu negativnu konotaciju. Nisi kriv za to neznanje. Nisi znao i nisi znao. Ignorancija je nešto sasvim drugo. Ignorancija je kad su ti bile dostupne sve potrebne informacije, samo si ti bio prelijen pogledat. I recimo, naš pravni sustav danas još uvijek je baziran na konceptima rimskog prava, velikim dijelom, i tamo imate rečenicu da te neznanje ne opravdava. Zapravo te ignorancija ne opravdava. Znači, ti si imao svu mogućnost da saznaš šta zakon kaže. Nisi htio, bio si lijen, nije ti se dalo. Pisalo je tu, pisalo je tu, pisalo je u Narodnim novinama, rekao ti ovaj, ti si odlučio zatvoriti oči, kriv si. Ali, ako se donese, sad je ovo naravno fiktivan primjer, jer se to ne može dogoditi, kad bi se donio neki zakon koji se ne bi objavio, nego bi se samo potiho držao u ladici i onda bi se izvadio, aha, prekršio si ovaj zakon koji nismo nikome rekli, a bi si kako da ga ne prekršim. Ne? Dakle, Buda kaže, da se vratimo, da je drugi izbor patnje ignorancija. Jer dostupne su ti sve mogućnosti da ovo što ću sad reći istražim, a nisi htio. Ignorancija je jedna vrlo konkretna stvar, ne bilo kakva ignorancija. Ignorancija je neznanje o svojoj pravoj prirodi. Šta si ti? Šta si ti? Koja je tvoja prava priroda? Ljudi se identificiraju sa tijelom pa kažu kako gdje sam ja, evo me, tu sam. Ma nemoj. Dakle, ti sebe zoveš ja od kad si progovorio, od kad si imao 2 godine. Kad si imao 2 godine ili 5 ili 7 ili 15 ili 22 ili šta god, tvoje tijelo je izgledalo potpuno drugačije. Čak što više, nijedna molekula tvog tijela koju imaš danas nije postojala u tvom tijelu prije 7 godina. Niti jedna jedina. Većina stanica se promijeni u roku od 6 mjeseci. Neke traju i samo nekoliko sati. Ali velika većina se promijeni u 6 mjeseci, a apsolutno sve u 7 godina. Znači, gledano, kad biste sad označili svaku svoju molekulu u tijelu i čekali 7 godina, ni jedna ne bi bila unutra. Da ne kažem da vi svi sad imate u sebi barem 2 do 3 molekule koje su nekoć bile u Napoleonu ili u Einsteinu, jer sve se to vrti. Dakle, identificirati sebe sa tijelom je glupo, zato što jednostavno nije točno. Kad kažeš ja, ne misliš samo na tijelo. Ako kažeš ja sam samo ovo tijelo, to je kao da se identificiraš sa čekićem. Ovo je alat. Ovo je moj kaput, ovo je moja sprava za istraživanje ove realnosti. Ni na koji način ona nije ja. Ja se mogu ošišati, ja se mogu obrijati, ja mogu zaspati, ja mogu izgubiti ruku, izgubiti nogu i dalje imati isti osjećaj bivanja. Okay? Dobro, znači nisi svoje tijelo, da li si svoje misli? O, kako ne, kako ne. Tu smo već malo, i jezično smo već malo jači, jel te? Uglavnom ćete reći ovo je moja ruka na isti način kao što ćete reći ono tamo je moj auto. Znači, ova ruka pripada meni, ona je moje vlasništvo. Znači, ja nisam ova ruka, ona je samo moje vlasništvo. Već sa mislima je malo kompliciranije, reći ćete ja mislim da bi trebalo, da ne bi trebalo, da treba, da ne šta god. Znači, ja jednako moja misao. Pa opet, kad malo bolje pogledate, vi ste svjesni svojih misli. Znaš točno što misliš. Ko je taj koji je svjestan tvojih misli? Ok, ajmo dalje. Emocije. Evo, onda opet možeš reći, na primjer, ja sam ljut, ja sam gladan. Znači, ja gladan jednako. Nije u svim jezicima tako. Talijanac će reći o fame, imam glad. Imati glad i biti gladan i reći ja sam gladan su 2 potpuno različite stvari. Ali dobro, znači, da li sam ja svoja emocija? Nisam. Zato što
sam svjestan svojih emocija. Ko je svjestan mojih emocija? Ko je taj koji zna da sam ja gladan, ljud, jesam, šta god? E, taj koji zna je došao kroz jabuku spoznaje. I s njim je sve u redu, to je vaša istinska priroda i to je zapravo, ja najviše volim koristiti riječ, čista svijest. To je svijest. Svijest je apsolutno nematerijalna, ne možete joj naći korijena, ne možete joj naći izvor u tijelu. Možete, naravno, uzmete mozak i onda zabijete sjekiru u njega, onda više nisi svjestan. Mislim, ok, da, ok, ali to ne dokazuje da si našao izvor svijesti. Ja, jednako tako možeš se probiti kroz srce. Šta to znači? To nije izvor svijesti. Izvor svijesti je isti kao izvor svijesti bilo kog drugog od nas, a to je sama kreacija. Sama kreacija nije ništa drugo nego veliko polje svijesti koje se onda, kako smo već i prošli put rekli, dijeli na manje fragmente i, ako hoćete, useljava u tijelo, inkarnira. Incarnare, carne je na talijanskom meso. Inkarnirati se, mi to prevodimo kao utjeloviti, ali zapravo možete reći ih umesiti, to bi bilo doslovno. Znači, ti koristiš ovo tijelo da bi istraživao kreaciju, da bi mogao učestvovati, da bi mogao djelovati, da bi mogao osjećati i dobro i loše. Ali ti si izvan svega toga. Patnja, kao prijanjanje, odbijanje i to sve skupa, sve je to u redu. Ali kad shvatiš svoju istinsku prirodu i kad vidiš zapravo da si ti iznad svega toga, ti si iznad tih polarnosti, ti si u stanju promatrati dobro i zlo i iz određene perspektive koja je prilično visoko na razini svijesti, vidiš da je to jedno te isto. Jer ljudi koji su zli su tvoji učitelji. Oni ti na svojim primjerom pokazuju šta ti ne želiš. I kad svi postanu učitelji, kad svi postanu jednako vrijedni, onda život ima skroz drugu dimenziju. Okay. Kako stojimo s vremenom? Odlično. E sad, to zvuči kao zabijanje glave u pijesak, odnosno, to zvuči otprilike ovako, ok, ja ću od sad gledat svijet samo pozitivnim očima, fokusirat ću se samo na pozitivno i neću primjećivati negativno. I to je otprilike kao da vam ja kažem, idite sad u grad i obratite pažnju na crvene aute. Probajte to jednom napraviti. Crveni auti su svugdje, uopće ih niste do sad primjećivali. Ako mislite da crvenih auta ima dovoljno, pa to, onda obratite pažnju na narančaste aute. Imate osjećaj kao da nema ni jednog van ili da ih je vrlo malo. Kad obratite pažnju na narančaste aute, kad stavite svoj filter percepcije, onda su svi auti narančasti. Mislim, primijetit ćete ih jako, jako puno. To se zove filter percepcije. Ali, postoji i drugi dio koji ćemo sad elokventno objasniti. A to je da se sve okolnosti poslože ovisno o tvom stanju i da to nema nikakve veze, ima neke veze sa tvojom percepcijom, ali ima puno više veze sa nečim što se zove kvantna fizika. Taram! I obično kad kažem kvantna fizika, onda se ljudi razbježe. Jer to zvuči strašno komplicirano, ali mi ćemo to naravno u najkraćim crtama i vrlo ćemo to pojednostavniti. I ovo o čemu pričamo je znanje, odnosno provjereno, pred više od 100 godina. A niko vam to nije rekao. Zašto? Zato što mi svi jako volimo determinizam. I svi jako volimo, dakle, znanost je vrlo popularna postala, ima centralno mjesto u našem društvu, velikim dijelom zato što je korisna na praktičan način. Korisna je na način da može predvidjeti budućnost. Dakle, mi smo danas prilično kvalitetno u stanju predvidjeti hoće li za ovaj vikend padati kiša. Koristeći matematičke modele, mjerenja atmosferskog tlaka i to je jako, jako korisno. Ono što je, čega se znanost užasava je neodređenosti. Da može biti ovako i onako, a ovisi o nečem što je zapravo neuhvatljivo. A kako ću ja sad uskoro pokazati, to je zapravo svijest. Ali, da bi došli do toga, ja ću vam ispričat kako je to sve skupa počelo. Dakle, je tamo 920 i neke. Fizika je počela istraživati sve sitnije i sitnije čestice, što je
jedan dosta logičan put. Dakle, ako želite shvatiti do čega je sve ovo sastavljeno i zašto je željezo tvrđe od spužve, na primjer, to je baš onako na osnovnom nivou, onda idete proučavati od čega je to sastavljeno, pa dođete do molekula, pa dođete do atoma. Pa iako riječ atom znači da je nedjeljiv, atom znači nedjeljiv, znate, to je stara pretpostavka još iz antičke Grčke, da postoje nekakve, ajmo reći, kuglice koje sastavljaju svu materiju, pa su oni to nazvali atomima. Ispostavilo se da atom nije baš nedjeljiv, on ima u sebi neke protone, neke neutrone, neke elektrone. Ok. I sad, mi kažemo ovako, dosta je zanimljivo vidjeti šta je to, šta su ti elektroni, protoni, neutroni, koje oni osnovne kvalitete imaju, jer će nam to puno više reći o prirodi realnosti, što je sasvim točno. Jer ako napravite dvorac od plavih Lego kockica, on će biti plav. Logično. Znači, ako znaš nešto o kvaliteti Lego kockice, a to je recimo njena plava boja, možeš nešto znati o kvaliteti krupnih stvari koje će on sačinjava. Pošto smo svi mi i sve ostalo sačinjeno od atoma, dosta je logično ići istraživati šta su ti atomi, šta su ti elektroni, šta su ti protoni. Ok. E sad, problem. Neki eksperimenti su pokazali da su elektroni, protoni, neutroni, ali vam pričat samo o elektronima, pa vi samo projicirajte to napred, da su čestica, a neki da su val. E sad, razlika je gigantska. Recimo, ovaj flomaster je čestica. I ako ga ja zavitlam negdje, onaj ko se nađe na njegovom putu, pa ko ga pogodi u glavu, će osjetiti utjecaj te čestice na sebe. Međutim, ako ga promaši, neće. Dakle, utjecaj čestice, kakva god ona da je, je lokaliziran. Osjeća se tamo gdje to prolazi. Energija nije takva. Kad bismo mi svi ovdje bili do pasa u vodi i ja tu bacim kamen i počnem se stvarati valići, svi bismo osjetili taj val. Znači, ta energija vala nije lokalizirana, ona se nalazi na puno mjesta istovremeno. E sad, to je malo zbunjujuće. Kako je to moguće? Znači, s jedne strane, neki eksperimenti pokazuju da su elektroni čestice, a neki pokazuju da su elektroni valovi. Ja mislim, sorry, ali ne može biti jedno i drugo. Ili jedno ili drugo. Mislim, ili je svugdje istovremeno ili je na jednom mjestu. Znači, ne može biti jedno i drugo. Kako može biti jedno i drugo? Te je dizajniran takozvani eksperiment dvostrukog proreza. Hajde mi ja to objasniti. Ovako, uzmete jednu prepreku i napravite na nju dvije rupe. Ovako. I ovdje imate top, znači top, koji ispucava elektrone. I sad, ovdje izad je nekakva druga, nazovimo projekcijsko platno, možemo to nazvati, nešto što registrira trag nekakav kad elektron udari u njega. I sad, kažemo ovako, jako smo pametni, sad smo fino smo smislili taj eksperiment, jer on će nam nedvojbeno pokazati da li je elektron val ili čestica. Naime, ako je elektron čestica, onda će, ok, neki elektroni će udarati u prepreku, tu, neki će proći kroz nju, te će se na ovoj stražnjoj projekcijskom platnu dogoditi situacija A. Znači, situacija A je ovako nešto. Ok. Znači, elektroni koji pogode u prepreku se neće probiti, ovi koji prođu će se probiti i na prepreki će ostati trag, točkica, puno točkica, kako su te dvije rupe. S druge strane, ako je elektron val, onda će se dogoditi sljedeće. Znači, to će biti nekakav val. E sad ja ću nacrtati ovu prepreku od ozgor. Znači, ovako gledano od ozgor, tu je jedna vrata, tu su druga vrata, tu će ići val. Dio vala se razbije na jednu rupu, drugi val, onda se dogode ovako dva mala vala, koji se na nekim mjestima zbrajaju, na nekim oduzimaju i na ovoj stražnjoj prepreci, znači to je prepreka, se dogodi nešto što se zovu interferencijske pruge. Znači ovako u sredini je crno, pa je onda malo svjetlije, pa je onda malo manje crno, pa je onda malo manje crno, ovako nekako to izgleda. Jer zapravo gdje se ova dva vala spoje, znači brijeg i brijeg napravi veći brijeg, a brijeg i dol se poništi, a dol i dol napravi veći dol i tako dalje, i dobijete nešto zove pruge interferencije.
Ok, sjajno. Sad smo mi to smislili. I pustimo more, more elektrona. I dogodi se ovo. Sad znanstvenici kažu, ha, ok, to je dosta logično, to je dosta logično, jer puno tih elektrona koji su očito valovi, jedan sa drugim su se miješali i dogodilo se situacija B, to smo mogli nekako i očekivati. I onda neko kaže, ali ovo napraviti na drugu stvar, ajmo izbacivati jedan po jedan. Znači, jedan po jedan elektron koji ne može nikako sam sebi smetat. Jel to on će proći? I jedan po jedan elektron puštaš i puf, ponovno se dogodi ovo. Što u prijevodu znači da je elektron prošao kroz oba mjesta istovremeno. Izbaciš jednu kuglicu prema dva procijepa i ona prođe kroz oba. Dobro, ok, to je dovoljno zbunjujuće. Znači, val je koji je na dva mjesta istovremeno. Ok. I onda kažeš, ali ovo mi nešto drugo napraviti, ovo mi stavite ovdje kameru. Neki mjerni instrument. Pa gledat je li prošao ovdje ili je prošao ovdje, da vidimo što se dogodi. I dogodi se ovo. Ili da ja to sažmem. Kad elektron promatraš, onda se ponaša kao čestica. Kad ga ne promatraš, onda se ponaša kao val. Odnosno, dok nikoga ne gleda, on je na svim mjestima istovremeno sa odgovarajućim vjerojatnostima. Možda je tu, možda je tu, možda je tu, možda je tu, a možda i tu. Ali kad ideš provjeriti je li ovdje, onda je. A onda kažeš, a je li ovdje, a je. Šta fiksira elektron na određenom mjestu? Svijest promatrača. U najdoslovnijem mogućem smislu, na minijaturnoj skali najsitnijih elektrona, mi izgrađujemo svoju realnost. To vam se zove Copenhagen interpretation, odnosno kopenhagenska interpretacija. Znači, kad ti ne promatraš svijet, kad nema svijesti koja promatra svijet, on je polje svih vjerojatnosti. Kad pogledaš je li ova, ona bude. Kad provjeriš je li ova, ona bude. Ili, sad ćemo otići još korak dalje, ovo je toliko izluđivalo fizičara, oni se godinama su se ovoga klali, niko ovo nije uspio objasniti, iako je ovaj eksperiment 1000 puta repliciran. Pojavio se izvjesni čovjek, zvao se Schrödinger, koji je ponudio sljedeće objašnjenje. Dakle, on je ponudio malu mentalnu vježbu. To se zove Schrödingerova mačka, to možete isto naći. Kaže ovako, uzmeš kutiju i u kutiju staviš mačku, uši se, i staviš, recimo, bombu. E sad, ta bomba ima nekakav, nazovimo tajmer, odnosno slučajan mehanizam, ima 50% šanse da će eksplodirati unutar jedne minute i 50% šanse da neće. I sad, ta kutija je zatvorena i ti, u principu, naš klasičan pogled na svijet kaže ovo. Ako bomba eksplodira, to ću znat, otvorit ću kutiju, vidit ću da je mačka u 1000 komada i reću, ok, u nekom trenutku, tijekom tih 60 sekundi, je bomba eksplodirala. A ako otvorim i vidim živu mačku i bombu koja još nije eksplodirala, znači da tijekom tih 60 sekundi bomba nije eksplodirala. I to je pristup koji bi mi razumno upotrijebili u našim životima, na bilo kakvoj konkretnoj situaciji. Međutim, ne može objasniti ovaj eksperiment. Te je Schrödinger predložio sljedeći pogled. Kaže ovako, dok ne otvoriš kutiju, mačka istovremeno je živa i mrtva. A kad otvoriš kutiju nakon jedne minute, natjeraš prirodu da se odluči. Svaćate? Promatrač svojim fokusom, svojim bivanjem fiksira realnost u najdoslovnijem mogućem smislu. Nikakva metafora, nikakva usporedba, nikakva filozofija, nikakva bajka. Ti svojim fokusom svijesti, tamo gdje gledaš, tamo ide energija i to raste. Tamo gdje ne gledaš, iz tvoje realnosti ona odlazi.
I sad ćemo napraviti kratku pauzu, da malo vratimo zrak i nastavit ćemo dalje, jer ovo nas dovede na još apsurdniju stvar. A to se zovu paralelne realnosti. I ključno je, jer to vam zapravo objašnjava onu tablicu s druge strane koja kaže, ako sam ja u pozitivnoj vibraciji, onda se sve okolnosti, pazite okolnosti, ne samo moj filter percepcije, nije da se to samo meni čini, sve se okolnosti poslože tako da mi daju za pravo. Vi doslovno mijenjate svijet oko sebe svojim fokusom i to radite na način da istovremeno drugi nemaju nikakve veze. Svako ima svoju realnost i vi možete oblikovati u najdoslovnijem, najmaterijalnijem, najčvršćem mogućem smislu, najrealnijem, najopipljivijem, najšta god hoćete, doslovno svojim stanjem svijesti i svojim svjesnim fokusom vi kreirate okolnosti. Pa evo, 5 minuta pauze i onda nastavljamo sa još luđim temama.